ovo što ćete sada čuti ne preporučujem. Osobito ako želite dobru ocjenu na maturi. Naravno da treba raditi četiri godine, čitati lektire, pratiti na nastavi, pripremati se, učiti, učiti i sada. Ali, naravno, nisu svi za to, ne vole svi hrvatski. Neki su partijali, nekom je se jednostavno ne da. Nema veze, ja nisam tu da bi vas osuđivao, ne morate voljeti hrvatski, ne morate biti dobri iz hrvatskoga da biste uspješno položili esej. Ključno je da barem nešto napišete, da uzmete barem neke bodove. S tim ciljem u vidu i sa željom da vam pomognem u sladavanju straha od pisanja eseja na maturi, izdvojio sam neke uobičajene probleme koji muče lijene, nezainteresirane i posrnule učenike. U ovom videu saznaćete kako si možete povećati šanse za prolazak na maturi iz Hrvatskog unatoč ovim problemima. Ništa vam ne garantiram, ali s trikovima koje ćete ovdje vidjeti, definitivno imate veće šanse za prolazak nego da predate prazan papir. Nije teško, napravio sam poseban video koji vam daje općenite smjernice i upute, općenite tehnike za sladavanje pisanja eseja. Pisanje eseja čista je šablona i ako to dobro sladate možete jako puno improvizirati, možete kombinirati i će vam puno više vremena za promišljanje onoga o čemu pišete. Provjerite video koji sam snimio o tome. Sada neću ponovo ulaziti u detalje oko toga kako zapravo napisati esej. Ono što je ključno ovdje jest da ako niste dobro naučili, svejedno možete po toj špranci na neki način improvizirati. Držite se šprance, držite se ovog obraza koji sam iznio i bit ćete relativno okej. Okay. Mnogi učenici u ovoj situaciji pribjegavaju metodi kladionice. To znači da odlučuju pogađati koji će autor biti, a koji neće ove godine na maturi. Dakle, nećete naučiti baš sve, nećete pripremiti sve autore i sva književna razdoblja, ali hoćete neka koja se nadate da će vam doći. To ja nikako, nikako ne preporučujem, ali kad već jeste tu, onda odigrajte tu kladionicu kako treba. Kladite se na realizam ili modernizam. Pogledajte katalog, pogledajte popis ispitnih dijela u katalogu. Gotovo su sva iz realizma ili modernizma. Imate samo dva koja nisu. Sofuklova Antigona i Šekspirov Hamlet. A i sam Hamlet kao lik ima mnoge, mnoge sličnosti s likovima iz modernizma. Dakle, iz ova dva razdoblja treba naučiti osnovna stilska načela, najčešće teme i tipična obilježja likova potom sve to možete primijeniti na bilo koje djelo s popisa samo morate znati koje dijelo spada u realizam a koje u modernizam to nije loš savjet ni za one koji su manje lijeni prvo naučite obilježje realizma i modernizma i to jako jako dobro to je baza a onda ako stignete sve ostalo naučite dakle samo dva književna razdoblja realizam i modernizam. Dobit ćete neke A bodove, nemate problema, samo to dvoje. No, ako vam je i to bilo previše za naučiti, i ako svejedno niste dobro zapamtili neke stvari, učili ste ali niste zapamtili, svejedno niste izgubljeni. Ali, u ovom scenariju mogli biste doći u probleme da nemate dovoljan broj riječi na maturi. Ako stvarno baš ništa niste naučili, mogli biste se naći u tim problemima. Što onda možete napraviti? Više toga. Prvo, odustanite od toga da uzmete sve bodove. Svjesno odustanite od nekih bodova, recimo A3, A4, B2. Kad kažem da odustanite od A4, to ne znači da nećete citirati. Upravo suprotno, citirat ćete, ali vaše tvrdnje ne moraju biti do kraja potkrijepljene dobrim citatima. Da pa će, koristite više citata ako treba, inače vam trebaju barem dva citata, sada možete i tri i četiri čisto da biste dobili dovoljan broj riječi. Naravno, nećete dobiti nužno A4 bodove koji se odnose na potkrepljivanje vaših tvrdnji i puno toga ćete vjerojatno pogriješiti, ali to nije bitno. Također ćete izgubiti B2 bodove koje se odnose na povezanost rečenica povezana diskursa, ali odustanite od toga. Izgubit ćete bodove za logičnost i smislenost. Odustanite od toga. Svejedno, nastojte ipak da ne grešite u tim kategorijama, da smisleno povežete ako možete. Nastojte izreći neke tvrdnje, odrediti temu ulomka, govoriti nešto o toj temi, već kako treba. Na taj način dobit ćete dovoljan broj riječi, i sama činjenica da imate dovoljan broj riječi donijet će vam vjerojatno neke bodove na kraju. Možda vam neće donijeti dovoljno bodova da bi to bilo za prolaz iz samog eseja, ali od ove godine više ne morate proći samo iz eseja. Stoga uzmite te bodove da uz vaš solidan rezultat iz testa budete u mogućnosti uspješno proći hrvatski na maturi. Makar jedan bod, makar dva boda da uzmete, dobro će vam doći. Ako ne za ukupan prolaz, a onda, onda sigurno dalje za upis na fakultet. Pazite naravno da ne ispunite ove od nekih uvjete za diskvalifikaciju, nemojte psovat, nemojte crtat, nemojte pjesme, nemojte sve velikim slovom, nemojte to raditi, ali puno toga možete napraviti da dobijete dovoljan broj riječi. Improvizirajte, snađite se, znam da možete, znam da ste u tome vješti. Sve skupa, jako je teško dobiti nula bodova na eseju iz Hrvatskoga, ako ste ga napisali do kraja, ako niste diskvalificirani po nekoj osnovi. Stoga, napišite dovoljno riječi, uzmite barem neke bodove, makar ništa ne znali, makar bili tabula raza, nemate pojma ni o čemu. Znate osnovnu strukturu eseja, znate o čemu se piše, znate kako pisati, napravite to, iskoristite, zeznite sustav. Šta da vam kažem? A kad smo kod najgorih mogućih scenarija, još jedan vrlo česti strah učenika jest da im na eseju dođe poezija. Što možete napraviti ako vam dođe poezija? Opet savjete za poeziju dao sam i u ovom prethodnom videu. I pisanje eseja o poeziji je također određena špranca, pola toga je također određeni štreberaj. No ako vama dođe, a vi ništa ne znate o tome, Neke stvari svejedno možete napisati. Naravno, kao i uvijek idete na dovoljan broj riječi. No možda ubodete i pokoji ja bod. Sigurno da ćete trebati u središnjem dijelu pisati o formalnim obilježima teksta, o formalnim obilježima pjesme. Navedite vrstu stiha, vrstu strofe, stilske figure koje su potrebjene. Ne morate biti točni, ne morate biti u pravu, nemojte se bojati i pogriješiti. Uzet ćete koji bod, možda, možda ne. Bitno je da imate dovoljan broj riječi. Dakle, neke stvari uvijek možete reći, uvijek možete pokušati odrediti temu, makar bili u krivu, makar pogriješili i na kraju probati nešto napisati o toj temi. Obično bude toliko lagano da uspijete odrediti, ali nema veze. Još jedan mali trik za poeziju. Ako i dobijete pjesmu, sigurno ćete dobiti nekog modernističkog pjesnika. Modernistički pjesnici često pišu pjesme koje nisu tako lako shvatljive, no to je i cilj. To je jedno od modernizma da se žele distancirati od ljudi s prosječnim ukusom. Ni ne možete sve razumjeti ni shvatiti u tim pjesmama. Pisane su tako da se ne može sve do kraja razumjeti. Govore o nekim neuhvatljivim stvarima o kojima je teško govoriti. Dakle, imate te neke trikove koje možete upotrijebiti bez obzira što ništa ne razumijete. Ne morate sve razumjeti da biste mogli o tome pisati, da biste mogli improvizirati. Ostalom, književnost nije matematika, poezija nije matematika, pa da imamo jedno točno rješenje. Stavite, pokušajte, možda dobijete bod, možda ne, ali u svakom slučaju imat ćete dovoljan broj riječi. Pokušali ste i možda to bude dovoljno. Iz svega ovoga što sam rekao, izdvaja se jedan ključni savjet. Uzmite neke bodove. Ne morate uzeti sve. Napišite do kraja vaš esej. Nemojte da vam prolaz na maturi ovisi samo o testu. Neke bodove vrlo, vrlo teško izgubiti. B1 bodovi, samo da vam je esej u tri dijela uvod razreda zaključak. B3 prikladan stil, samo pazite na to da ne koristite kolokvijalizme, žargonizme. C4 isto relativno je teško izgubiti sve bodove. Dakle ima jako puno tih bodova. I teško je da ćete baš u svim pravopisnim i gramatičkim kategorijama izgubiti sve bodove. Ostaće vam tu jedan ili dva boda. A i ovo za A bodove možda ubodete koji. Dakle može se. Realno jako malo pristupnika na maturi pada. Tisuće lijenih, nezainteresiranih i slabih učenika svake godine prolazi maturu i tako već generacijama. Ne vidim razloga zašto i vi ne biste prošli. Makar vas Hrvatski ne zanimao, makar bili slabi. Samo hrabro, samo jako. Vi to možete.